Vrijedne ruke članova učeničke zadruge Korpica iz osnovne škole Ivana Rangera u Kamenici brižno čuvaju nasljeđe svojih predaka. Ponosno njeguju vještine izrade predmeta od rogoza, ražene slame i suhog kukuruznog lišća. Ja radim logožare od rogoza. Prvo stavimo ovu špagu na premu i onda provlačimo rogoz kroz tu špagu. Radili su moj brat i još jedan prijatelj, čak i bratić, pa sam ja krenuo za njima. Oni su stariji od mene i sad sam nastavio jer me baš zanima. Lijepo mi je to raditi. Osim logožara, od jeseni će Erik i njegove školske kolege od svoje učiteljice iz Donje Višnjice moći naučiti kako izraditi cekere. Ovo što ja izrađujem se zove ceker i radi se na drvenom kalupu od komušina, to jest lišća oko kukuruza klipa. Kako ste se vi počeli ovim baviti? Što vas je privuklo? Pa moja baka to već izrađuje jako dugi niz godina i nekako u srednjoj školi sam ja polako počela se time baviti. Osim vrijednih učenika iz Kamenice, rijetki su oni koji danas imaju vremena za ovaj vrijedan ručni rad. Gospođa Štefanija iz Kameničkog Podgorja kaže da to razumije, jer uz sve obaveze modernog doba teško se posvetiti nečemu što iziskuje toliko truda i strpljenja. Ona je svoje umijeće izrade korpice naučila još u djetinjstvu od svojih roditelja. Najprije se sije prvu godinu, posijete raš većinom ide. I onda iduće godine početkom 7. mjeseca onda se mora žeti. Ručno se mora žeti sa srpom i onda se obrađuje. Prvo treba mlatiti da se sjeme odvoji od slame i onda slamu čistiti da bude ovako čista za upotrebu. I to je onda gotovo sa slamom. A ljeskovinu, to moramo ići po šumi tražiti. I onda treba palicu guliti i razdvajati, tek onda je gotovo za plesti. Svako će naučiti korpicu plesti, to je lako. Ali sam materijal je teško pribavljati. Mislim, na primjer, za žetvu ne možeš dobiti više nikoga, osim starijih žena, to one već ne mogu. A mlada nijedna ne zna žeti. Kako bi ih spasila od zaborava, zadruga iz Kameničke škole objedinila je tradicijske vještine s lepoglavskog područja. Kameničko Podgorje bavilo se izradom korpica, Crkovec i Kamenica logožare su izrađivali, Višnjica je bila specifična po cekerima od komušine. Mi smo započeli 1998. godine, dakle učenička zadruga je tada startala, nismo se odmah mogli naći, imali smo vezilje, imali smo školski vrt, imali smo domaćinstvo, krenuli smo u istraživanje što se to u našem kraju radilo i orijentirali smo se na tradiciju, pa smo istraživanjem došli do tih rezultata da se svaki zaseok bavio pojedinim zanatom i time smo krenuli. Upravo je ova škola još 2013. pokrenula inicijativu da se vještinama izrade predmeta od rogoza, ražene slame i suhog kukuruznog lišća dodijeli status nematerijalnog kulturnog dobra Republike Hrvatske, što je tek krajem prošle godine Ministarstvo kulture i potvrdilo. Škola je time dobila status nositelja te vještine. Cilj nam je zapravo bio da sve inače puno bavimo se baštinom i pokušavamo baštinu ugraditi u obrazovne i odgojne sadržaje, zato jer smatramo da je to iznimno važno, jer svi mi time gradimo i kulturu i zajednicu. I mislim da sam već u nekoliko navrata rekla da ovakvim sadržajima u školi i sami kad osvijestimo koliko je to važno, zajedno gradimo nacionalni identitet i zapravo je to kruna svega i rada u školi. Uz lepoglavsku čipku, koja je kao nematerijalno kulturno dobro Republike Hrvatske uvrštena i na popis UNESCO-ve svjetske liste nematerijalne kulturne baštine, ovo je novo priznanje tradiciji i kulturi ovoga kraja. Ovi predmeti koji se izrađuju od rogoza, također od slame i drugih prirodnih materijala su doprinijeli da prije svega tu tradiciju održimo
i zahvaljujem se zaista tim ljudima koji su zahvaljujući svojim radom, a i ljubavlju prema tim aktivnostima doprinijeli da mi danas imamo to u Lepoglavi, ali da ćemo prenijeti to i u budućim naraštajima. Tu bi našto kod djece htjeli izraziti da su to stvari koje se moraju raditi rukama, to se ne može raditi na kompjuteru, ne može se raditi putem interneta, niti lajkovima doći do toga, nego zaista radom. Onda tim radom nastaju ovakvi lijepi predmeti. Jednako kao i čipka koja ima svoj daleko poznati i priznati međunarodni festival i novo će nematerijalno kulturno dobro služiti za promociju, turističku i kulturnu posebnost grada Lepoglave. Sad ćemo taj festival i to nakon 25 godina festivala čipke i zahvaljujući i ovakvom jednom priznanju doprinijeti da i u festival ugradimo i ovakve aktivnosti koje su tu. Ali u konačnosti ono što želim napraviti, a to je da završimo, odnosno pokrenemo projekt za kojega smo napravili svu projektnu dokumentaciju, a to je projekt izgradnje centra Pavlina, centra za posjetitelje, gdje ćemo svu tu kulturu i baštinu staviti pod jedan krov. U doba novih tehnologija i interneta kamenički osnovnoškolci iskazuju velik interes za sekcijama svoje učeničke zadruge. Zbog specifičnosti izrade i zbog alata kojih imamo 10-ak, znači izrada predmeta od rogoza, logožara je 10-ak učenika, nekakav maksimum da bi i mentor i vanjski suradnik mogli s njima kvalitetno raditi. Korpice imaju nešto manje, njih je 5. Mislim, ja sam vodila i tu sekciju, mene je svekrv naučio kad sam doselila na područje Lepoglavskog kraja, ali ona je prilično zahtjevna na početku. Boli vas ruka, morate to stezati i tu je zapravo onda podosta djece odustane. Vezilje imamo i u nižim i u višim razredima i uglavnom dosta učenika, evo 60% učenika škole je u nekoj od sekcija, znači okuplja zadruga oko 60% učenika škole. Dok je nekad izrada cekera, logožara, korpica i ostalih predmeta mnogim obiteljima u Kamenici i Višnjici bila dodatni ili jedini izvor prihoda, danas se više koristi kao suvenir. I to suvenir kojem je mala osnovna škola s velikim idejama udahnula novi život.